vjerujem da je to bilo, ne bi točno znao reći, ali recimo da sa 12 godina, negdje četvrti, peti razred osnovne škole. U to vrijeme postojalo takmičenje među školama u nogometu. Škola Turnić, u kojoj sam ja išao, imala jednu od boljih ekipa i većinom smo bili među prvih 3-4 ekipa školskih u Rijeci. I na tim utakmicama je trener Rijeke Mrvoš, omladinskog pogona u to vrijeme, gledao i birao igrače. Tako je on izabrao 3-4 iz naše škole i pozvao nas na treninge na omladinsko igralište. I tako je počeo, to su moji prvi treningi. Kako sam došao prvi trening, tako sam ostao za stalno. To je bio već praznik. Unaprijed su svi već zaključili da ćemo mi ući u prvu ligu i da ćemo pobijediti. Ali nije sve tako lako počelo. Ja mislim da smo odmah na početku dobili gol. Ali bili smo mirni i ustrajni, znali smo da smo dobri i nakon toga je sve završilo kako smo željeli. Golove, ako se mogu sjetiti, tu je dao Mohorović, ako se sjećam. Dalje je dao Radin gol. Radin, ova druga dva se ne mogu sjetiti. Zanimljivo je za nas još bilo to što je za njihovu ekipu igrao Savo Filipović, koji je poslije toga došao igrati kod nas. A i veliko slavlje nakon toga, Rijeka ponovo u prvoj ligi, gdje je bezuspješno pokušavala 7-8 godina kroz kvalifikacije. Bile su te utakmice gdje je Rijeka gubila kvalifikacijama od Borca iz Banja Luke, od Crvenke, od Osijeka. Tako svake godine Rijeka bila završila prvenstvo kao najbolja, a uvijek je kvalifikacijama s onom drugom grupom poslije toga izgubila i nije mogla ući u prvu ligu. I sad smo ušli u prvu ligu kad je, recimo, niko nije očekivao. Jer je prvenstvo te godine počela vrlo mlada ekipa. Gdje smo igrali i ja, i Trošelj, i Uljan, i Zupčić, Silić. Tako da niko nije očekivao da ćemo te godine ući u prvu ligu. Međutim, tako smo dobro startali da smo, ja mislim, prvih 10 kola imali 19 bodova. Znači, 9 pobjeda, jedno neriješeno i onda se sve okrenulo. Ekipa je stasala, još se malo pojačala i tu smo zasluženi još u prvu ligu. Ja sam sve to ko u nekom snu prolazio, tako mlada, tako velike utakmice, tako veliki uspjesi kako su mi se redali. Igranje sa Arsenalom je bila nagrada. Na Kantridi dolazi Arsenal, poznata ekipa, znao sam tog, Alan Boyle je bio igrač reprezentacije Engleske. I u to vrijeme smo uspjevali igrati te velike utakmice i organizirati te velike utakmice i bilo je lijepo igrati sve te međunarodne utakmice. Da. Gdje bi mi stjecali to dodatno iskustvo koje nam je poslije služilo u ovim u takmičenjima gdje smo osvajali kupove i visoka mjesta. Sve to bio jedan korak prema naprijed. Od druge lige pa sve jače i jače, bolje utakmice i jače igrači i mi smo postavili bolji igrači. '78. i '79. Ja mislim da smo bili najbolji par te dve godine. Iako je bilo u drugim ekipama je bilo dobrih stopera, ali te dve godine smo bili mi na vrhuncu negdje. Neprelazni, uigrani i dobri data. Imali smo veliku konkurenciju, bila što ne onda to vrijeme koje je bio. Zajec je bio, tamo su bili Stojković u Partizanu, u Crnoj zvijezdi, ja mislim da su bili Muslin. Jer mi smo igrali sa više generacija, pa ne znam točno u to vrijeme ko je igrao. Ali bilo je dosta, Peruzović je bio i Buljan u Hajduku. Tako da nije bilo lako doći u reprezentaciju. Ali te dve godine smo mi bili vrhunski. U našim venama i protiv Hajduka i protiv Dinama.
svih tih godina mislim da na Kantridi, ako se dobro sjećam, mi smo redovno pobjeđivali Dinamo. U to vrijeme, 78. smo bili baš na vrhuncu, ja mislim, naše igre kvalitete. I tada smo igrali najjači nogomet, najjača ekipa, ja mislim da nam je bila. I ja mislim da smo Dinamo tada pregazili baš. Oni su imali kompleks. Naša, mislim da jedno 20 godina nisu oni nakon 3D uspjeli pobijediti. Nama su oni odgovarali, mi smo uvijek bili agresivni, oni su bili kao tehnički potkovani, a mi smo sa tom agresivnošću ih redovno nakon 3D dobivali. Da mi pokleknemo i zbog prapendrika da se pokajemo. Tih godina kako smo, koje godine je bilo 78? 77-78. Tih godina se sjećam zato jer smo imali puno utakmica smo igrali tih dana. Recimo da su možda broj utakmica ko što igraju ovi današnji klubovi. To je bila utakmica svaka 3-4 dana. Mi smo igrali prvenstvo, kup, balkanski kup. Čak poslije toga smo igrali i evropski kup. Vi ste te sezone odigrali 42 utakmice za Rijeku. Da, to su bile službene. One službene, druge, da. Znači samo službene. Da, to je, ali sve skupa je to bilo 60 utakmica. Ja mislim da smo te godine, da sam ja odigrali 68. A 52 tjedna, 68 utakmica sa 2 mjeseca pauze, to je stvarno veliki broj utakmica. Tada, po tome se sjećam tog balkanskog kupa što nam je bilo, što nam je stvorio veće opterećenje, igrali smo više utakmica, a recimo da nije takmičenje bilo tako atraktivno. To je bilo neko rezervno takmičenje, poslije evropskog kupa kupova, poslije Lige prvaka ili kako se onda već zvala, balkanski kup je bio kao neka rezervna varijanta. Ali, mi smo to ozbiljno shvatili iz utakmicu u utakmicu i finale to sa Žiulom je ipak smo osvojili još jedan trofej koji možda mnogi smatruju nevažnim, ali ja mislim da je svaki trofej dobro osvojiti i baš smo bili sretni što smo to. To je bilo zimsko vrijeme, mi smo išli igrati u Žiul. Sad ne znam da li je Žiul grad ili je to samo klub iz nekog grada, ali recimo bile su vrlo niske temperature, toliko niske da nam se u jednom momentu kad smo se vozili prema tom gradu od te hladnoće zaledilo dovod dizela. I mi smo stali negdje usred šume i baš postoje strah da ćemo se tamo negdje gdje smo u ničemu, nigdje, ne znamo ni di smo, ni kako smo, da ćemo se smrznuti, da će biti neki posljedica. Međutim, par naših igrača se snalazilo sa autima, imali su neka iskustva i zajedno sa šoferom su došli do ideju da tu cijev sa dizelom provuču kroz autobus gdje je bilo toplije i spoje ponovo, tako da je autobus opet mogao upaliti motor i krenuti, s tim da je cijev bila provučena kroz autobus. Sve se to odvijalo u roku sat vremena, jer da se duže ne bi mogli, ali u sat vremena su oni to uspjeli napraviti, tako da smo krenuli dalje. Stvarno treba si proći kraj svih tih klubova kao što su Crvena zvezda, Partizan, Dinamo, Hajduk, a i ovi ostali nisu baš slabi. U tom trenutku smo pokazali koliko smo jaka i dobra ekipa. Proći sve te klubove i na kraju recimo da je došao klub Trepča koji nije bio snage Hajduka, Partizana, ali trebalo je pobijediti u Beogradu. Zanimljivo je to što smo 7 dana prije te utakmice igrali i prvenstvenu utakmicu sa Trepčom u Prištini, u Kosovskoj Mitrovici. Trener Spasojević je
tada u Kosovsku Mitrovicu stavio igrati sve druge igrače, štedio igrače za finale kupa. Jedino sam ja iz prve ekipe igrao za, ja mislim da sam jedino ja igrao za tu ekipu, jer je bio siguran da ja neću dobiti žuti kartoni. Kad je došlo finale, nismo to baš tako lako dobili Trepču u Beogradu. Veliki pritisak je bio, nismo igrali slobodno, nismo uspjevali stvoriti svoju igru i svoju nadmoć nad Trepčom kapitalizirati. Ali bili smo dovoljno strpljivi i mirni da dočekamo taj gol od Radovića i da onda svi zajedno proslavimo taj prvi veliki, veliki trofej Rijeke. Cijeli grad nas je dočekao. Mi se nismo odmah vratili iz Beograda. Prespavali smo, mislim, na Platku jednu noć da bi se grad spremio za nas doček. Da. Da bi došli do finala, trebalo je pobijediti Crvenu zvijezdu u Beogradu. Mi smo već imali neko samopouzdanje jer smo prošle godine osvojili kup i dosta smo hrabro ušli tu utakmicu sa Crvenom zvijezdom. Bili smo vrlo samouvjereni i sigurni da možemo mi to još jedan put ponoviti. I sada dolazi Juventus, velika ekipa, to je skoro reprezentacija Italije koja je osvojila na svjetskom prvenstvu prvo mjesto. Ja mislim da je 6-7 igrača standardno igralo u reprezentaciji Italije. Sad ću nabrojiti neka, ako se dobro sjećam, to je bio Zoff, Gentile, Cabrini, Shirea, Tardelli, jedan sadašnji trener, još onda je bio Betega, Marocchino, Virdis, Causio. To je bilo stvarno vrhunska ekipa, recimo skoro reprezentacija Italije. Oni su bili vrlo čvrsti. Mi ih nismo mogli nadigrati u Rijeci, ali smo odigrali jednu ravnopravnu utakmicu, čvrstu, gdje nije bilo prilika ni na jednoj strani. S tim da smo mi na kraju, jedno desetak minuta prije kraja, ipak smo stvorili neku priliku, Radovićinu priliku da čak i pobjedimo Juventusa, recimo nismo dali gol. Ali jako sam bio zadovoljan da na taj način igramo sa Juventusom ili reprezentacijom Italije. To pokazuje koliko smo snažni bili. Uzvratna utakmica je bila u Torinu pred punim stadionom. Za mnogo nas je to bilo sada doći u Italiji na takve terene. Neki su i prvi put bili i to je bio veliki doživljaj. Ali Juventus je ipak bio prevelik zalog u tom trenutku za nas. Mi smo to odigrali ravnopravno, ali nismo uspjeli ih ugroziti. I tamo smo izgubili 2-0. Bili su jako čvrsti i jaki. Kad smo saznali da igramo sa Real Madridom, normalno tako veliki klub, i tada smo mi kao ekipa bili dosta samouvjereni. Naš trener Josip Skobar je prenio svoju samouvjerenost i svoje stavove na nas i mi se doista nismo bojali tog Real Madrida. Iako i on, isto kao prije 4 godine Juventus, tamo je sigurno bilo jedno desetak reprezentativaca, što Španjolske, Njemačke, Argentine. Tako da, normalno da je to bila izvan serijska ekipa, ali mi smo vjerovali u sebi, igrali smo taj svoj nogomet i bili uvjereni da mi možemo ravnopravno se nositi sa Real Madridom. Mislim, ta utakmica toliko ima toga dobroga. Najprije atmosfera, broj gledalaca je bilo je veličanstveno. Kako smo počeli igrati, tako smo
počeli sve bolje i bolje, na početku sa malo opreza, poslije smo vidjeli da mi to možemo ravnopravno odigrati i vidim da su karte sišle na našu stranu. Oni nisu tu utakmicu ničim impresionirali, iako su imali puno velikih igrača. Mi smo odigrali sigurno i odlučno i davali smo golove na vrijeme. Uzrat već je puno toga rečeno gdje smo mi izgubili, ali smo opet prikazali dobru igru i tamo smo išli hrabro i nismo se bojali i nije nas realno odigrao. Imali smo tu našu igru koju smo igrali bilo gdje igrali. Počelo je sa tim lošim suđenjem belgijskog shooters suca, koji je odmah od početka bio vrlo strog prema nama i već vrlo brzo smo izgubili jednog igrača zbog crvenog kartona. Tako da smo odmah igrali s igračem manje, bili smo prisiljeni se braniti, ali bi bili opasni u kontrama. Nakon drugog polovremena bio je i drugi naš igrač isključen, čini se to bio desnica, zbog prigovora. Još uvijek je bilo 0-0 i koji garantira nama prolaz. I onda je bilo vrlo teško zadržati do kraja sa dva igrača manje i penalom gdje oni vode 1-0. Što je najgore desilo da se nakon toga još jedan igrač, mislim Tičić, bio isključen, tako da smo igrali sa tri igrača manje i onda su još oni zabili gole. Stvarno je bilo teško se oduprati. Ali zapamtili smo to kao veliku nepravdu gdje smo nezasluženo ispali od velikog protivnika. I što sam ja zapamtio i što sam zadovoljan, što smo mi odigrali tako ravnopravnu utakmicu gdje nije bilo razlike u klasi između Reala i nas. Kad sad pokušam zamisliti da neka naša hrvatska ekipa kad igra protiv Reala, gdje se vidi velika razlika, onda se ta razlike nije bila.